Snage istočne Libije izvršile su zračne udare na južni dio Tripolija i napredovale ka gradu, čime su ubrzane operacije preuzimanja prijestolnice. Libijska nacionalna armija, kojom zapovjeda kalifa Haftar, polazi iz Bengazija kako bi pružila pojačanje trupama koje napreduju ka Tripoliju. Libijski premijer Fayez Sarraj, koga podržavaju Ujedinjeni narodi, nazvao je Haftarove akcije pokušajem da se izvrši puč, te je naglasio kako su se vladine snage spremne suočiti sa njegovim vojnicima. Čineći to, Haftar samo potkopava napore za rješavanje krize i potiče rat sa više krvoprolića. Veliki libijski narod, časnici i svi pripadnici oružanih snaga pružili su ruku mira, ali Haftarova najava državnog udara naići će samo na čvrste i jake uzvratne reakcije. Arapski mediji emitirali su snimak Haftarovih snaga kako prolaze kroz kapije, sada zatvorene međunarodne zračne luke u Tripoliju, prije nego što su zauzeli položaje ispred zgrade terminala i sada nekorištenih pista. Na snimcima se ne vidi nikakav otpor preuzimanju. Arapski mediji također su prikazali stanovnike dijelova blizu prijestolnice kako pozdravljaju dolazak Haftarovih snaga. Glasnogovornik Haftarove nacionalne armije Libije upozorio je da će svi zrakoplovi koji lete u toj regiji biti oboreni. Svaki zrakoplov koji poleti sa neke zračne luke iz bilo kojeg mjesta, a usmjeren je protiv naših snaga, bilo u borbenim operacijama, izviđanju ili snimanju iz zraka, bit će oboren, a mjesto sa kojeg je poletio bit će uništeno. Ujedinjeni narodi žurno su pozvali na dvosatni prekid vatre u predgrađima Tripolija da bi se evakuirali civili i ranjeni. Međutim, prekid vatre se nije poštovao. Želim uvjeriti libijski narod da ih UN neće napustiti, te da ćemo ostati u Libiji kako bismo radili na političkom rješenju, ušutkivanju zveckanja oružjem. Znamo da postoji žurna potreba da se zaustavi eskalacija sukoba, a mi imamo stalnu zabrinutost za zaštitu civila od sukoba i stoga upozoravamo da ne napadate civilna ili stambena područja. Washington je pozvao libijsku nacionalnu armiju da žurno prekine ofenzivu na glavni grad Libije. Zbog tenzija u regiji, američko-afričko zapovjedništvo povuklo je neke od svojih vojnika iz te zemlje. Međutim, zapovjedništvo koje pruža vojnu potporu diplomatskim misijama i sudjeluje u aktivnostima u borbi protiv terorizma, ističe kako je i dalje predano sigurnoj i stabilnoj Libiji i kako će procijeniti izvodljivost obnovljenog američkog vojnog prisustva.